Jubilarni 60. međunarodni sajam poljoprivrede i prehrambene industrije Agra održat će se od 20. do 25. kolovoza u Gornjoj Radgoni u Sloveniji. Tom prigodom predstavljen je sadržaj međunarodne izložbe roba i usluga kao i bogata popratna događanja sajma Agra, najvećeg takvog sajma u prostoru na kojem se susreću Hrvatska, Slovenija, Mađarska i Austrija. Ovogodišnji sajam okupit će preko 1700 izlagača iz 31 države. Radujemo se jer da smo ove godine opet lako uživo. Sada zbog korone je bilo sve teška vremena, a ove godine očekivamo baš dobar odziv izlagača. Preko 1700 izlagača imamo sa 31 države i preko ukupno 70.800 kvadratnih metara izložbenog prostora. Ovogodišnja zemlja partner sajma je Japan. Ove godine zemlja partner nam je Japan, to je treće najveće gospodarstvo, priroda u svijetu, tako da baš se to zbog toga radujemo. Imamo i puno i hrvatskih izlagača i očekivamo isto i puno posjetitelja sa Hrvatske, tako da baš zbog toga se radujemo da će biti 60. godina, 60. poljoprivredni sajam u Gornjoj Radgoni ove godine baš nešto specijalno. U fokusu je Međunarodna godina ribarstva i akvakulture koju su proglasili Ujedinjeni narodi, ali i tema Europska godina mladih. Ove godine, osim već dobro poznatih sadržaja i izlagača, na sajmu poljoprivrede i prehrambene industrije Agra bit će i neke novosti. Ove godine imamo baš puno i životinje, imamo naše sajamske vrtove koji su ove godine isto baš divni. Životinje imamo sve što treba. Onda imamo još Luna Park za djecu, za mlade, imamo puno izlagača, imamo sve mehanizacije, sve svjetlone brendove koje imamo isto dobre degustacije. Kao sam prekazao, Japan, zemlja partner, će pripremati razne jezna jela kao sushi, okonomijaki, tako da stvari koje baš su interesantne za sve. Imamo isto ove godine još jedno afričko zemalje, Senegal, tako da i tamo nešto pripremaju da ćete imati mogućnost da probate kafu, kakao i te stvari, tako da će biti puno dobrih stvari na sajmu kao uvijek. Organizatori ističu kako je naglasak na inovacijama i digitalizaciji, poljoprivredi budućnosti, klimatskim promjenama i vodnim resursima. Na jednom mjestu obuhvatit će se svijet poljoprivrede, šumarstva i akvakulture. Sajam ima velik značaj za sve izlagače koji na njemu sudjeluju, kao i za zemlje iz kojih dolaze. A iz Hrvatske će ove godine na sajmu sudjelovati 17 izlagača. 17 izlagača iz Hrvatske, većina ovdje iz sjeverozapadnog dijela, je dobar odaziv. I smatram da svi koji su se odlučili, neki već imaju iskustva na tom sajmu i ta iskustva su uvijek dobra jer se uvijek vraćaju. Naime, sajm je tako pozicioniran da dolaze publika i zainteresirani eventualni kupci i iz Slovenije, ali i iz Austrije, jer to je na granici sa Austrijom. I neki naši poduzetnici su izvrsne poslove napravili upravo sa Austrijancima. To je dobar, rekao bih, rezultat i zbog toga se oni i vraćaju i zbog toga se i broj povećava. Također je jako važno da na ocjenjivanja, stručna ocjenjivanja vina, meda, mliječnih i mesnih proizvoda, tradicionalno ova naša tu grupacija, ali čak i neki pčelari iz Krka su recimo postali svoje uzorke i tradicionalno dobivaju vrlo visoke ocjene, pa se nadam da će to i ove godine biti. Svi posjetitelji sajma moći će uživati u raznovrsnim događanjima, stručnim predstavljanjima i izložbama, kao i o raznolikoj gastro ponudi. Održat će se i razna ocjenjivanja, ali i dodjele nagrada za posjetitelje. Ove godine imamo još za sve koji dođu na sajam isto nagrado jubilajno, tako da može se iti u Zanzibar za one koji će biti sretni i još druge nagrade, tako da će biti interesantno zbog toga. Radno vrijeme sajma za posjetitelje je od 9 do 18 sati, a cijena ulaznice iznosi 8 eura. U cijenu ulaznice uračunato je i parkirno mjesto, a za djecu do 6 godina i osobe s invaliditetom u invalidskim kolicima ulaz se ne naplaćuje.